I dok su problemi sa visokim vodostajem pogodili mnoge krajeve Lijepe naše, kod nas u manjoj mjeri, visoki vodostaj s druge strane donio brojne pogodnosti prijevoznicima koji nesmetano prometuju. Do prekida plovidbe je dolazilo jedino u slučajevima izvanrednog stanja. Visoki vodostaj u ovo doba godine nisu iznimka. Obično proljetni mjeseci, statistički rijeka Sava je takva da u proljeće uvijek imamo nešto više vodostaje. Nije to pravilo da to baš mora tako biti, ali kad se gleda jedan duži niz godina, uvijek po makar jedan i po mjesec budu viši vodostaji i onda opet imamo nakon, opet u jesen višlje, ljeto je razdoblje niskih vodostaja. To je takav, Sava ima takav režim. Možda je ove godine malo to ranije došlo, pa je to sad bilo u zimskim mjesecima. Da li će biti sad i u ovim predstojeća tri mjeseca proljetnim, to ne znamo. Prije ili poslije doći će do opadanja razine Save. Treba će čistiti plovni put, ali i pregledati situaciju jer se taj plovni put uslijed visokih vodostaja nerijetko značajno promijeni. Nakon velikih voda ostane stabala koja se nasuču na sprudišta i takva stabla predstavlja jednu smetnju za ne toliko za velike brodove, koliko za manja plovila i mogu biti opasna jer mali čamac ako zapne za takvo stablo može biti vrlo, vrlo nezgodno. Tako da čim sad padne voda, mi ćemo opet imati jednu akciju uklanjanja tih stabala. Ovakva situacija idealna je za dolazak ponekog kruzera, pa je prava šteta što se to dogodi tek u lipnju, dokada je Sava već samo djelomično plovna. Dolazio je brod Victor Hugo koji ima redovnu godišnji posjet Savi. Međutim, on uvijek dođe negdje oko 15.6. upravo u vrijeme kad režim Save prelazi iz proljetnog u ljetni. I onda se dešava da ili imaju povoljan vodostaj pa mogu otići do Siska ili već padne vodostaj pa su u ograničenjima i onda bude upitno pa nekada dođu samo do Županje ili do Slavonskog Broda, ali ne i do Siska. Kako? Zavisi od režima. Kako? Bilo bi dobro kad bi oni to malo pomakli ranije. Hoće li ova godina u nastavku donositi sve češće niske vode koje zadaju brojne probleme, ne znamo. No znamo kako na vrijeme i nepogode ne možemo previše utjecati.